Znači ovo je po, čekaj, ovo već Krušica ili već Rijeka? Krušica. Još uvijek je Krušica. I vi pečete ćevape ovdje. I imali, predali se što? Da. Svaka čast. Evo, prvi put ovo vidim da neko na otvorenom usjesu to radi. I kolika je cijena? 2,5. Petica. Desetka? 5. Odlično, evo. Evo da znate, znači to se nalazi na ovom pravcu, prema Donja cesta Krušice, je li tako? Da. Znači na putu prema Mlakićima i Barešama ovdje. A vi ste? Džana. Džana, evo kod Džane je ćevapi, vjerujem da se uksnjači sad probati. Što već radite ovo ovdje? Kako ste došli na tu ideju? Malo godina. Godina. Ja. Godina već ovo traje. Što uvite, što uvite. Vama se uvite, znači si kad vidio goru mahali ustres. Kad je najbolji yes. Radio. Ovdje. Jesam. Jesam. To, to. Koliko ima? A ovdje koliko? Ovdje ovo više. Ovdje radim, pa ima 4-5 godina. Svaka čast. Će vam su vam odlično. Ja sam radila kod Gruje. Uh-huh. Da koliko sam radila? 7 godina. Radila sam kod Zajinovci. Znači? Da. A znam, sad ste mi poznati. E, malo pomalo, evo, privatni biznis polako, krenuto, evo. Ništa, ja vas pozdravljam, ćevapi su odlični. Evo da znam za u buduće. Živjeli, ajde, čao.